Osmanova prva žena izgleda nestvarno, gotovo nikada se ne pojavljuje u javnosti. Učesnik elite Stevan Karić već je dobro poznat javnosti kao i njegov otac Osman Karić i njegova sadašnja supruga Kristina. Međutim, malo ko zna kako izgleda njegova majka Lidija koja se ne eksponira u javnosti. U nastavku možete pogledati kako ona izgleda.